Sedmi regionalni susret katoličke udruge Prilika za susret održan je u nadbiskupskom vikarijatu u Osijeku. Pod geslom Ljubav se zove imenom tvojim, susretu je nazočilo 100-tinjak osoba iz Osijeka, Vukovara, Đakova, Slavonskog Broda, Našica, Zagreba, Sinja, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Njemačke i Austrije. Nakon svete mise koju je u konkatedrali Svetog Petra i Pavla preslavio velečasni Ivan Begović, prvi dio susreta bilo je predavanje Elizabete Matuzović, teologinje i voditeljice Osječkog nadbiskupijskog obiteljskog i bračnog savjetovališta. Uslijedile su radionice Elizabete Moskalj, logoterapeutkinje i stručne suradnice udruge gdje su sudionici imali priliku za međusobno upoznavanje, razgovor i razmjenu iskustava. Imamo 8 animatora jer je 8 grupa. Ljudi će kroz ta pitanja moći malo više upoznati jedni od drugima. Znači, recimo, prvo pitanje imamo da malo opišu sebe, odakle dolaze, koji su im hobiji, čime se bave u životu. Onda imat ćemo nakon toga pitanja o predavanju koje nam je održala Elizabeta Matuzović, bračni terapeut. Zatim ćemo imati pitanja koja potiču ljude na razmišljanje o njihovim danima, dakle kako oni provode svoje dane, koje su im navike, trebaju li nešto kod sebe malo popraviti, pa na koji način bi htjeli popraviti, mogu li napraviti prvi korak, da danas već odluče da naprave neki prvi korak u promjeni svojih navika na bolje. Kroz taj način rada u parovima ljudi će moći biti opušteniji, moći će puno više doznati jedni od drugima i najzanimljivije je to što na jednom mjestu u kratkom vremenu djevojke i momci mogu upoznati puno ljudi. Susret je završio predavanjem Vlatke Kalinić, osnivačice platforme katus.org i svjedočanstvom jednog bračnog para. Prilika za susret planira još nekoliko događaja koji slijede. Ljetni kampovi u Glavotoku na otoku Krku te na otoku Badiji. Nacionalni susret u Karlovcu, razna hodočašća, izlete te susret u Doljanima u Bosni i Hercegovini. Sve informacije o budućim susretima bit će objavljeni na društvenim mrežama udruge.